Super! Dobar dan, jel dijelaš? Odlučio sam podmazati lanac koji već dugo nisam podmazivao, na biciklu dakle, i vidit ćemo, nije možda neki veliki posao, ali dobro ga je napraviti. Vidimo kako je lanac zmazan i prvo bi bilo najbolje mehanički ga dobro očistiti. Dakle, ja ću ga provući kroz krpu vrteći unazad. Isto tako i ove male zupčaničiće treba dobro očistiti jer na njima se dosta nakupi prljavštine koja se pretvori kao u neko tijesto od prijašnjeg podmazivanja. Dakle, stavit ću VD40, ako nemate VD40 stavite VD50, ako nemate VD50 stavite VD60, ako nemate VD60 stavite VD70. I nakon špricanja VD-a, ja sam ga po zadnjem zupčaniku, dobro izvrtiti opet, da se on upije u svaku kariku i možemo ponovo krpom mehanički dakle očistiti. I naravno obratio sam pažnju na sve ove dijelove i mašinice i lanca i prednjeg i zadnjeg zupčanika kako bi što kvalitetnije očistio. Krpa je zabaciti na kraju i vidite koliko je smeća ostalo. Podmazivat ću s ovim. To je Sprint Oil lubricante per mazzine da cucire serrature armi. Sve to piše, ja ne znam šta to znači biciclete. To valjda znači za bicikl, može isto. Inače to je obično strojno ulje s kojim se može podmazivati i ne znam, šivaća mašina, veš mašina, mašina za sudove, mašina za upravljanje mašina, svakakve mašine, znači vi možete sahnija podmazivati, a ja ću sad koristiti to za lanac i da vidimo kako će to ići. Evo, dosta sam ga nasaftao i sada ću ga provozati po ulici da bi promijenio sve brzine. Dakle, prednji kotač, odnosno prednji zupčanik, ću izmijeniti na njemu sve brzine, ima ih 3, i na zadnjem ima 9, ako se ne varam, isto ću dobro izmijenjati sve brzine kako bi ulje došlo na sve zupčanike. Nakon toga još jedanput sam iščistio krpicom. Što bolje, dakle, ulje treba ostati samo u porama lanca, a ne na drugim mjestima. I evo ga, očistio sam nakon toga mehanički, mogao sam i oprati bicikl, međutim nisam i vidite kak je sad to lijepo. Vidite kak je lijepo. Stvarno sam zadovoljan, lanac se jako dobro prebacuje i brzine dobro rade. I evo ga, ja sam prezadovoljan. Vidite kak je lijepo. Vidite kak je sad to lijepo. Hvala, danke, thank you, merci, grazie, falimiderit, obrigado, šukran, sije, spasiba. Super!